Budući da ni na jednom aktualnom satu niste odgovorili ni na jedno pitanje o aktualnim problemima oporbenih zastupnika, ja ću vam danas postaviti jedino pitanje na koje ćete možda dati odgovor. Predsjedniče Vlade, koliko je sati? Ajde nas, molim vas, hvala sada vam. U 13:34 malo prosvijetlite. Izvolite odgovor. Ja prvi put mogu izraziti zadovoljstvo odgovorom na pitanje, ne samo da ste sve rekli, nego ste rekli puno više od onoga što sam tražio i očekivao. Dakle, ja mogu shvatiti da je vas 2011. kao nekakvog čatu koji nakon par karijernih poskliznuća nakon vođenja katastrofalne kampanje Mate Granića 2000. gdje ste prošli kako ste prošli, a onda kako ste prošli s Jadrankom Kosor za kandidata potpredsjednika sve do ovog puštanja zadnjeg s padobranom, da je vama bilo šokantno da je došla skupina građana koja je željela organizirati i napravila je 20-tak vrhunskih tribina, jako posjećenih, argumenti za i protiv ulaska u EU. To je europski način i tako su razmišljali očevi utemeljitelji EU, a ne čitači Kardelja. Europa dijaloga, da čujemo argumente za i protiv i da onda građani mogu informirano na referendumu odlučiti što je u njihovom interesu. Cijeli europski put vi ljudi iz vašeg milija su gurali dogmatski i zato i vodite Europsku uniju danas tamo gdje jeste i zato je treba spašavati od otuđenih birokrata kao što ste vi. Jer vi smatrate da ni o čemu ne treba raspravljati nego da treba samo sprovoditi direktive. To je jedna stvar. Druga stvar, da. Prije vas u HDZ-u bilo je nešto i demokratičnosti, pa su pozivali akademiju ljude i s lijeva i desna prepoznate u javnosti da drže predavanja i svoja neka stajališta da bi polaznici akademije mogli čuti. Danas im možete složiti nekakav katekizam pa da uče na pamet poput ovih pitanja koja vam danas postavljam. Dakle, ono, vaš problem je, ono što ste očekivali da će biti vaš trijumf se pretvorilo u debakl. Nije uspjeh uvesti euro u situaciju ovakvog inflatornog udara, svugdje su skočile cijene pa su skočile dodatno i u Hrvatskoj. A vi sada mislite kako ćete se nositi s tim. I ono što vam je trebao biti forte što je danas debakl. Ja još jednom izražavam zadovoljstvo na ne samo potpunom odgovoru, nego i dodatnim nekim stvarima koje ste danas rekli i o meni, a pogotovo o sebi. Hvala lijepo.